Kaže, oni koji pozivaš su na različitim stepenima. Prvi je čovjek sa kojim si stalno, tvoj rođak, neko u tvojoj kući, tvoj prijatelj stalni s kojim se svakodnevno viđaš. Kaže, ima poseban način kako ćeš ga pozivati. Drugi je čovjek koga viđaš ponekada, ili na fakultetu, ili na poslu. Možda on promijeni posao pa ode na drugo mjesto. Uglavnom, nisi toliko sa njim ko sa ovim prvim. I treća skupina ili treći čovjek koga pozivaš jeste onaj koga sretneš na ulici, koga sretneš u prevoznom sredstvu, u prolazu, koji ćeš možda jednom u životu vidjeti i nikad više. Kaže onaj prvi, kaže, stalno ćeš dobročinstvo činiti pranjem. I kroz to sve ćeš govoriti o islamu i činiti islam ljubkim i lijepim i na lijep način ga predstaviti tom čovjeku. Kaže, i nemoj požurivati sa takvim, makar se odazvao tebi nakon 10 godina, ti si uspio. Kaže, budi dobar prema njemu. Nemoj nikada da bi učinio neko djelo koje će raskinuti odnos između tebe i njega. Onaj drugi, kaže, tvoj haram, također pokušaj, kaže, da činiš dobročinstvo prema njemu, onaj na fakultetu ili na poslu, koji ne viđaš toliko stalno kao prvog, kaže, često takvi ljudi u tvom prisustvu, pošto je tvoj kolega iz tog ranga, često možda neće priznat da se okorištava od tebe i da polako islam ulazi u njegovo srce. Ili ti znam ljubav prema pokornosti Allaho te varakava ta'ala ulazi u njegovo srce, međutim, onog trenutka kada pređe na drugo mjesto, daleko od tebe, u većini slučajeva prihvati se vjeri. Jer možda je se u prvom momentu stidio tebe i tako dalje. A onaj treći, kaže, kojeg ćeš možda jednom u životu vidjeti ili dva puta i sreo si ga negdje na putu, kaže, nemoj nikada da bi kasnio sa davom takvog čovjeka. Odmah ga, kaže, pozivaj, ali u isto vrijeme probaj da kako dobročinstvo učiniš prema njemu, kao što je osmije, kao što je da ako si u prijevoznom sredstvu, ako putujete, da izvadiš nešto iz kese, kaže, da pojedeš. I ako ti se ne jede to tada, kaže, radi Allaha te baraka wa ta'ala i radi dave i poziva Allahu vjeru, uzet ćeš to pojesti da bi to podijelio sa njim i nakon što on uzme to od tebe, nakon što mu ti dadneš neku hediju bombon ili komad čokolade ili nešto slično što imaš u torbi sa sobom ili neku vočku, kaže, automatski je zid ili kao što kaže šejh, onaj komad leda koji je bio između tebe i njega, istopio se i onda možeš da ga pozivaš u Allahu vjeru.